Erasmus Plus je program Europske unije koji omogućuje učenicima, nastavnicima i školama da se povežu, uče i rade zajedno. Obrtnička škola Koprivnica ponosno obilježava 15 godina sudjelovanja u Erasmus Plus programu, pružajući našim učenicima priliku da se razvijaju i u međunarodnom okruženju. Sve je započelo 2009. godine, kada je naša škola postala dio Erasmus Plus programa. Cilj je bio pružiti našim učenicima priliku za međunarodno obrazovanje i razmjenu iskustava. Od tada sudjelovali smo u brojnim projektima koji su uključivali učenike iz različitih smjerova, kao što su automehaničari, kuhari i mnogi drugi. U 2015. godini dobili smo povelju za mobilnost u strukovnom obrazovanju, priznanje koje ističe našu školu kao izvrsnu u organizaciji mobilnosti i razmjene učenika i nastavnika. Naša škola surađuje sa mnogim europskim školama i institucijama. Tijekom proteklih 15 godina naši učenici su u brojnim europskim zemljama stjecali dragocjena znanja i vještine kroz različite oblike praktične nastave i stručnih usavršavanja. Jedan od projekata koji se posebno istaknuo bio je E-ujedinjeni u različitosti 2020. gdje su naši učenici istraživali europsku kulturnu baštinu, radili na projektima održivog razvoja i sudjelovali u međunarodnim radionicama. Cilj je bio unaprijediti njihove vještine i razumijevanje europske raznolikosti. Uz to, naši učenici su radili na digitalnim projektima, istraživanjima novih tehnologija u obrtnim zanimanjima, te su sudjelovali u razmjenama iskustava sa kolegama iz cijele Europe. Erasmus Plus program nije samo razmjena, to je iskustvo koje mijenja živote. Naši učenici i nastavnici se vraćaju sa novim vještinama, samopouzdanjem i prijateljstvima koje će trajati cijeli život.
Ovi projekti omogućili su našim učenicima i nastavnicima da se razvijaju kao profesionalci, ali i kao građani Europe. Stečena iskustva im omogućuju bolje prilike na tržištu rada i širu perspektivu. Dok slavimo 15 godina Erasmusa u našoj školi, ponosni smo na sve što smo postigli i radujemo se budućim projektima i suradnjama. Erasmus Plus program nas uči da učenje ne poznaje granice i da zajedništvo stvara jače i otpornije zajednice. Pridružite nam se na ovom putovanju i zajedno učinimo obrazovanje boljim i otvorenijim za sve.